čelnik Mosta Božo Petrov najavio kandidaturu za mjesto Dubrovačko-neretvanskog župana, vjeruje kako može ozbiljno zaprijetiti aktualnom županu. Dva mjeseca do izbora za sad poznato 6 kandidata. Bivši gradonačelnik i kandidat za tu poziciju Andro Vlahušić tvrdi kako nikad nije bio protiv projekta Pelješkog mosta, a Nikoli Dobroslaviću, koji ga je prozvao, poručuje da obmanjuje javnost. Onečišćenje, degradacija prostora, nedostatak stambene infrastrukture, zagušenje prometa, svi ti problemi trebali su biti riješeni projektom Poštujmo grad ili Respect the City. Ipak više od 3 godine nakon predstavljanja pomaka uopće nema. U redovima malonogometnog kluba Skver veliko nezadovoljstvo nakon remija protiv Uspinjače. Iz kluba ogorčeni poručuju: više ne mogu reći falivanje sudaca na ono što se ponavlja iz kola u kolo, nego ću reći otvorno u krađu sudaca. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Božo Petrov konačno je potvrdio svoju kandidaturu za Dubrovačko-neretvanskog župana. Vjeruje da može pomrsiti račune aktualnom županu Nikoli Dobroslaviću. Odluka je pala. Božo Petrov bit će kandidat Mosta za župana. Nemalo je to iznenađenje s obzirom na to da je riječ o predsjedniku nacionalne stranke, no ako je suditi prema njegovim najavama, vjeruje da može ozbiljno zaprijetiti aktualnom županu. Evo što je odgovorio na pitanje zašto se kandidirao. Prvenstveno zato što mi je stalo do mog kraja i nakon svog ovog životnog političkog iskustva i rezultata rada i za sebe, smatram da se županija može bitno drukčije, uspješnije voditi i da ona treba biti servis svim stanovnicima i svim općinama, ne samo politički podobnima. Petrov kaže kako treba suzbiti ovisno županije isključivo o turizmu. Poručuje da se do sad na pogrešan način vodio krajnji jug Hrvatske, što je dovelo do situacije kakva je danas. Cijena stanovanja, kvalitete života je puno veća nego što je u drugim mjestima, zato što smo turističko odredište, što u konačnici znači da svi mi živimo lošije. Kandidat Mosta na prethodnim izborima bio je Nikola Grmoja. S Nikolom Dobroslavićem ušao je u drugi krug, a onda osvojio 38% glasova. A kad se o kandidaturi Bože Petrova samo špekuliralo, aktualni župan Nikola Dobroslavić rekao je sljedeće: pa to je njihova odluka, to je njihova stvar, ne bih u to ulazio. Prošli put je bio gospodin Grmoja, relativno je dobro prošao, ali je izgubio izbore. Kako će proći Petrov, vidit ćemo, znam da neće pobijediti. Na izborima 2017. bilo je 5 kandidata za župana, gužva bi mogla vladati i ove godine. Osim Petrova i Dobroslavića, svoju kandidaturu još je u siječnju najavio ugostitelj Maro Hajdar Hođić. Idem na kandidaturu za župana da smijenim ovoga gospodina koji 12 godina ne radi ništa. Službenu kandidaturu istaknuo je i predstavnik Srđe grad Marko Giljača. Svoju predkampanju već su započeli, to simbolično, na Lastovu. Do sad su najaktivniji u javnosti bili po pitanju zbrinjavanja otpada, a fokus kampanje im je aktivnija uloga županije. Nažalost, naša županija već godinama nije politički akter, nego običan promatrač. Na izbore na županijskoj razini će izaći tek jedna dama. Riječ je o DDS-ovoj Terezini Orlić, koja je u emisiji Dubrovačke televizije 1:1 najavila da je ona izgledna kandidatkinja, no kako treba pričekati službeno predstavljanje. U istoj emisiji opisala je što u županiji treba mijenjati, a naglasak je stavila na digitalizaciji i financijskom osnaženju, no za sad bez većih kritika aktualnoj vlasti. Činimo možda poteškoću, možda je predugo u ovom poslu, pa ja bih rekla da osjeća neki zamor, da ona elan koji je bio na početku je, što je sasvim normalno kad radite neki posao. Posljednjim među izvjesnim, no još ne definitivno potvrđenim kandidatima je nekadašnji direktor Zračne luke Dubrovnik Roko Tolić. Na izbore će prema svemu sudeći uz podršku SDP-a i HNS-a. U anketi koju je provodila Dubrovačka televizija, Dubrovački portal i Radio Jug, Tolić je dobio najveći broj glasova, a to mu je, čini se, dalo vjetar u leđa. Ja znam da sam vrlo meritoran kandidat za župana i da očekujem pobjedu na izborima. Za sad je poznato, dakle, 6 gotovo pa sigurnih kandidata za mjesto župana. Njih 5 nastoji ugroziti poziciju Nikole Dobroslavića, koji je na čelu županije 12 godina.
Tko će još ući u ovu utrku još predstoji za vidjeti, no sigurno je da će biti jedna od zanimljivijih, baš zato što je riječ o poznatim imenima, ali i različitim karakterima i vizijama razvoja županije. A kandidat za gradonačelnika Andro Vlahušić odgovorio je na komentar župana Nikole Dobroslavića koji je kazao kako je Vlahušić svojedobno tvrdio da je Pelješki most iluzija za budale. Vlahušić danas poručuje kako Dobroslavić zapravo obmanjuje javnost. Inzistira na tome da tranzitna cesta ne prolazi kroz Dubrovnik, a traži potporu i drugih političkih stranaka koje će na izbore u svibnju. Župan Nikola Dobroslavić odbio je komentirati ideju Andra Vlahušića o brzoj cesti uz objašnjenje kako nema smisla komentirati osobu koja je Pelješki most nazvala iluzijom za budale. Vlahušić mu odgovara kako su se njegove riječi krivo protumačile. Ono što vas prozivaju da ste rekli da je most iluzija za budale, jeste li vi to tako rekli? Ako se plaća hrvatskim novcima. Znači, nakon što treći put ga otvaramo, idemo na izbore 2011. godine i kažemo napravit ćemo Pelješki most sami hrvatskim novcem. Vlahušić kaže kako je od izjave prošlo 10 godina, Pelješki most gradi se većinskim sufinanciranjem Europske unije, što je kaže upravo ono što je on tražio te 2011. HDZ tri puta otvara radove i dođe 2011. godina kada je Republika Hrvatska u dubokoj ekonomskoj krizi, nismo ušli u Europsku uniju 2013. i HDZ najavljuje još jedanput otvaranje Pelješkog mosta. Ja tada jasno kažem, nemojmo ljudi prodavati iluziju građanima županije, ne žive ovdje budale, jer ne možemo izdvojiti oko 4 milijarde kuna za Pelješki most svojih novaca. Pričekajmo da uđemo u Europsku uniju, ali to je HDZ. Oprašno je gospodinu Dobroslaviću svim drugima, ali neka makar govore cjelinu istine. Kandidat za gradonačelnika ponovio je svoju ideju o brzoj cesti i istaknuo kako je važno na sve načine izbjeći da tranzitna prometnica prolazi kroz grad Dubrovnik. Da izbacimo jednu štetnu ideju nastavu za vrijeme Jugoslavije, kada je Dubrovnik pripadao velikoj državi koja je bila i Trebinje i Crna Gora, zajednička država i u kojem se kroz Dubrovnik predviđalo da prolaze ceste koje bi opskrbljivale Crnogorce, Albance, Turke i sa tim. I to niko nije maknuo iz prostornih planova zadnjih 30 godina. Vlahušić predlaže da se postigne zajednički dogovor na ovu temu kako bi se izbjeglo to da veliki kamioni tutnje i smetaju stanovništvo koje živi na Nuncijati i u Župi Dubrovačkoj. Mislim da je logično, a cesta u dužini od 40 km od Dola do Osojnika i do Ivanice košta negdje oko 800 milijuna kuna koja se može u cijelosti ili 80% financira europskim novcima. Sastanak s Hrvatskim cestama i razgovor s ostalim političkim akterima, to je ono što Vlahušić sad predlaže i vjeruje da će ga ostali politički akteri u tome podržati. Hoće li, predstoji za vidjeti. Onečišćenje, degradacija prostora, neodgovarajuća prometna infrastruktura, nedostatak pristupačne stambene infrastrukture. Samo su neki od problema koji su trebali biti riješeni projektom Poštujmo grad ili kako ga u gradu Dubrovniku zovu Respect the City. Međutim, malo toga se ostvarilo, a o projektu danas građani i ne znaju puno toga. Još 2018. godine aktualna gradska vlast pokreće inicijativu pod nazivom Poštujmo grad, a sve u cilju pozicioniranja Dubrovnika kao međunarodne destinacije održivog i odgovornog turizma te poboljšanja kvalitete života. I to mi želimo postići, da ova destinacija, odnosno ovaj grad kao cjelina, bude upravljan svojom vlastitom zajednicom, da ljudi sami kažu šta im je bitno i da to što im je bitno onda u stvari zajedno provodimo. Veliki projekt aktualne zamjenice dubrovačkog gradonačelnika, ali i kandidatkinje za zamjenicu gradonačelnika na predstojećim izborima, Jelke Tepšić, trebao je gradu Dubrovniku vratiti izgubljeno poštovanje. Iako je predstavljen kao projekt koji bi uključio zajednicu u upravljanje i ispunio potrebe građana, više od 3 godine nakon dio naših sugrađana još uvijek nije niti čuo za tu inicijativu gradske uprave. Jeste li ikad čuli za projekt pod nazivom Poštujmo grad? Nisam. Ne. Nešto sam načula, ali u biti ne znam ni što je, ni ovo, ni ono, ali nešto sam ko načula. Ne pratim baš, nisam posebno. Ne za projekt, ali sam čuo natpis taj.
Građanima se tako obećavalo rješavanje problema zagušenja prometne i ostale komunalne infrastrukture, degradacija identiteta, kulturnih i prirodnih vrijednosti, odljeva stanovništva i odumiranja četvrti uslijed prijetnji masovnog turizma koji se razvija stihijski. Koliko se meni čini, nije se ništa u gradu ostvarilo. Ni u gradu, ni u okolici, znate, tako da me prestala sam vjerovati u sve. Što god rekli, što god, ništa ne učinu. Nema gužver, nema stranaca, da ih je, ko zna šta bi onda bilo. Ma nema tu toga ništa, ništa se nije stvorilo. Niti će me se čini kako se ovo sve izgleda. Evo, samo pogledajte, evo ovo je ovdje dokaz. Koliko ima tu za bace smeće, ne, nego napod Novo Arlo. Susko područje, previše građevine, naravno svaka kuća ima po 2-3 avuta i onda kad dođe ljeto, ne može se maknuti nigdje. A moglo se da se htjelo dosta toga napraviti. Poseban dio projekta Poštujmo grad odnosio se upravo na područje Gruškog akvatorija. Novi fokus grada kao jedno mjesto gdje će i građani i posjetitelji dobiti novu kvalitetu, gdje će izaći na more sa pješačkim zonama, sa sadržajima i za građane i za posjetitelje, sa mogućnostima da u stvari se na tom pojasu u stvari razviju čitav niz i društvenih i gospodarskih i kulturnih sadržaja. Ipak građani još uvijek čekaju na najavljene zelene i pješačke zone, smanjenje prometnih gužvi, rješavanje problema manjka parkirališnih mjesta i izgradnju nove Gruške place. Javili su ipak iz gradske uprave još 2018. godine kako je na vratima od pila postavljen konopac kojim se regulira ulazak i izlazak pješaka u i iz povijesne jezgre radi veće protočnosti i sprječavanja zastoja. A osim konopca za razdvajanje mase i par polijepljenih plakata, mnogi se još uvijek pitaju što je do sada napravio projekt Poštujmo grad. Pratimo i dalje situaciju u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. U posljednja 24 sata zabilježena su 55 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a nažalost preminule su dvije muške osobe, jedna iz Dubrovnika, a jedna iz Župe Dubrovačke. Dobre vijesti su da je izliječeno 59 osoba. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirana je 61 osoba pozitivna na koronavirus, a zaraženo je i 20 djelatnika. O stanju u bolnici više je kazao ravnatelj Mario Bekić. Pa stanje nije previše se promijenilo u odnosu na prethodna 2-3 dana. Imamo 61 hospitaliziranog pacijenta koji je pozitivan na COVID-19, pri čemu je 7 ljudi u jedinici intenzivnog liječenja, 6 osoba intubirana. Činjenica je da je zaista bilo i naših djelatnika i pacijenata koji su se zarazili i uz poštovanje mjera opreza, što znači da ipak se lakše prenosi nego što je do sada bio slučaj. Imamo trenutno 20 osoba čak koje su zaražene u prostoru 15 dana, znači koje su još u samoizolaciji, ali rad se manje više osim na jednom odjelu gastroenterologije neometano odvija i već se prve osobe vratiti za 4-5 dana očekujemo povratak naših djelatnika i samoizolacije. A upravo zbog velikog broja zaraženih županijski stožer produljio je postrožene mjere na našem području. Kao i uvijek to se posebice odrazilo na ugostitelje od kojih će neki biti prisiljeni na trajno zatvaranje svojih lokala. Dio građana produljenje mjera podržava, dok drugi ističu kako ugostiteljski objekti nisu izvor zaraze. Iako većina Hrvata ovog vikenda pije kavu na teracama ugostiteljskih objekata, Dubrovčani će se ipak morati strpjeti najmanje do 28. ožujka. Građani kao i uvijek podijeljeni oko produljenja postroženih mjera. Mi smo sad u mirovini i nama odgovara da je otvoreno. Pa smo mi skoro i ljuti, to moram priznati. Ono sjednemo, raskomodimo se, čitamo novine i tako. Pa ili mislite stvarno da se na taracama ugostiteljskih objekata toliko širi zaraza? Pa ja mislim da ne, jer evo baš smo sad išli na placu i sjeli tamo. Ljudi su se sve okupili ovako ko mi sada i piju kavu. Još je gore nego da sjede za stolom, ja bar tako mislim. Slažem se, nego kako.
mi se radovali. Za dobrobit svih ljudi ovdje. Ako otvore, to se nagomila, evo vidite, pardon, u Splitu što se događa. Pustili su i jedno, odmah se diglo gore. A sezona će nam definitivno biti bolja ako se sada malo smirimo i ono, trebamo raditi tako smo grad, ugostiteljski turizam, tako da mislim da se trebamo smiriti. Mislim da je bolje da se suze, svakako je teško onomu ko radi, ko živi od toga, to je strašno, a mnogi smo manje više vezani. Ali mislim da je bolje sad malo se još stisniti, pa onda da ako išta bude od sezone koja dolazi. Bili su, ne znam koliko ugostitelji nisu radili, opet je broj rasto, jer bolje će se ta distanca držati u ugostiteljskom objektu nego doma. Doma smo svi blizu, opet se ljudi okuplja i tako da, mislim da je to besmisleno, eto. Jel jedva čekate da se otvore? Pa naravno da jedva čekam. Cijelo vrijeme su gostitelje drilali, morate ovo, morate ono, još im na kraju nisu dali radi, katastrofa. Mi smo iz Splita, a kod nas je samo drugačije šta rade terace i to. Ali to je otprilike se isto. Ali što mislite o tom? Evo, naši ugostitelji su na nogama, govore da nisu izvor zaraze. Mislim da treba otvoriti i pustiti ljude da rade. Dugogodišnji ugostitelj Vlaho Kisić ne gleda blagonaklono na produljenje odluka kao ni brojni njegovi kolege. Pa mislim da situacija što se tiče kafića i restorana i to sve skupa, to nema nikakvog smisla jer svakako je broj zaraženih velik bez obzira što su kafići zatvoreni. Tako da mislim da to nema veze s tim. Jeste li u velikim gubicima, jeste u teškoj situaciji? Pa jesam, jako teška situacija s obzirom da je meni zimska sezona. Ja dvije sezone nisam odradio i ne vidim smisla više u ovome. S ovakvim mjerama i ovo sve ne može se ovo preživiti. Razmišlja čak i o trajnom zatvaranju svog objekta. U ponudu nije stavio niti kavu za van s obzirom kako isplativosti nema. Dodao je kako su se ugostiteljski objekti od samog početka pridržavali strogih epidemioloških mjera. Kao ljudi se tu najviše skupljaju i sve to skupa, ali više se ljudi skuplja sad na pozidićima i po parkovima i ne znam nija kud jedan na drugome sjede. U kafićima im barem bili odvojeni, bile bi neke mjere, čak bi bilo sigurnije nego sad. A iako se brojni nadaju kako će strože mjere donijeti bolju i sigurniju sezonu, izgleda kako brojni ugostitelji do tih boljih dana neće niti opstati. Osim ilegalnih deponija, prigradsko naselje Dubravica, udaljeno tek 10 kilometara od Dubrovnika, nema niti vodu, kanalizaciju, adekvatnu cestu i nijednu autobusnu liniju koja bi stanovnike tog naselja prometno spojila s drugim mjestima. Kažu, sretni su što imaju struju, inače bi živjeli kao u srednjem vijeku. Elena Vračarić. Već smo izvještavali o Dubravici, prigradskom naselju udaljenom tek 30 km od grada Dubrovnika, a koje je postalo lokacijom jednog od najvećih ilegalnih odlagališta otpada u našoj županiji. Više od 5 desetljeća Dubravica je zatrpana otpadom, a nadležne institucije ne poduzimaju ništa. Katastrofa. Tu se može pronaći da se spustiti dole, a odigli se do lokomotive praktički. Međutim, problemi ovog prigradskog naselja nestaju samo na otpadu. Poručuju kako su potpuno zaboravljeni od svake gradske vlasti. Predsjednik mjesnog odbora Dubravica Pero Stjepović objašnjava kako otkako je nastala ova država, Dubravica je dobila, kako kaže, 3-4 kamiona asfalta i 5 žarulja. Ništa više. Nemamo cestu koja je adekvatna uopće dolasku u samo mjesto. Dakle, infrastrukturno bi je trebalo totalno promijeniti, proširiti, asfaltirati u kompletu. Dakle, to je jedan osnovni preduvjet života zapravo. A stanovnika ovog prigradskog naselja muče i daleko veći egzistencijalni problemi. Naime, Dubravica još uvijek nema vodu. Kažu, sretni su da imaju struju, inače bi živjeli kao u 17. stoljeću i to niti 30 km od grada Dubrovnika. Vodu uopće nemamo. Voda se navodno treba, kad će to biti sve navodno, pričamo priče. Kad će doći voda, ne znamo, a u majku je došla, oni su općina druga, nema veze. Iz naše općine je došla voda s koje bi se mi trebali priključiti. Imamo dobiju vodu, znači, ako Bog da, trebalo bi početi se raditi. Odobrena su sredstva. Ja sam bio dosta puta išao sam kod vodovodi u razne institucije. Voda znači treba početi.
Jedina Libertasova linija koja je prometovala kroz Dubravicu ukinuta je za vrijeme pandemije koronavirusa i sve do sada im nije vraćena. Do prve stanice stanovnici ovog prigradskog naselja tako su primorani pješačiti kilometrima. Nemam autobus, imali smo neki autobus, neku liniju jutarnju koja je bila, ajmo reći, možda u jednom smislu i nekom je pogodovala, nekome, nije svima, ali dobro. Sva djeca koja žive u ovom selu, roditelji ih voze na autobus u Trsteno ili u Brsečne, da mogu ići u školu. O kanalizaciji kažu mogu samo sanjati, a traže samo osnovne životne uvjete. O kanalizaciji da oni ne pričamo. Ima i mjesta koje su bliže Dubrovniku pa još nisu dobili kanalizaciju, ali valjda će to jednom doći na svoje mjesto. Po meni, izbori bi trebali da budu svake godine. Onda bi se vjerojatno nešto i napravilo. Iako jedno cijelo prigradsko naselje u 21. stoljeću nema vodu, aktualna gradska vlast u Dubravici gradi društveni centar koji je već bio tema oporbenih vijećnika na posljednjoj sjednici gradskog vijeća. Radi se o montažnom objektu čija će izgradnja građane grada Dubrovnika koštati nešto više od pola milijuna kuna. Možda aktualna gradska vlast ipak dio sredstava odvoji za egzistencijalne probleme mještana poput vode ili kanalizacije. Stigli smo do sportskog dijela dnevnika. S vama je kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobra večer u sportskim minutama. Nezadovoljstvo u redovima malonogometnog kluba Skver nakon utakmice 15. kola i remija protiv Zagrebačke uspinjače. Završilo je 2-2, a iz kluba poručuju ovo je krađa. Bila je to odlična utakmica. Poveo je Skver, uspinjača izjednačila, a potom Skver ponovno u vodstvu. U nastavku gosti stižu do egala, što se pokazalo kao i konačan rezultat. Iako su igrači Ali i vratare bili na visini zadatka, dojam je kako su sudačke odluke bile vrlo diskutabilne. I Skvera ogorčeni na sudačke odluke. Više ne mogu reći falivanje sudaca na ono što se ponavlja iz kola u kolo, nego ću reći otvorno u krađu sudaca. A dokle će to trajati, ne znam zašto nam to rade. Nisam pobornik teorije zavjere, neke velike. Ali kad fališ jednom, ajde slučajno, fališ i drugi slučaj. Ali ako 6 puta, 4 puta to uradiš, onda to nije falivanje, to je krađa. Cvjetković je istaknuo kako u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi nema kvalitetnih sudaca, a uz to nastavlja. Nema baš radi ovih stvari. To ne sude oni koji znaju, nego oni koji su bliže oltaru. Jer imate i scena da se, evo, konkretno ovaj sudac Ocinoć Babić koji je bio s njime u prvom dijelu ovdje i kazne se 3 utakmice nesuđenja, a oni ne sude 2, sude 3. Znači nisu odradili kaznu. Zašto to? Kako? Šta smo mi? Ja, kad meni da sad kad će me kazniti 2 utakmice, mogu ja jednu pa da drugu budem? Ne mogu. Predstavnik malonogometnog kluba Skver se ne miri s činjenicom kako su crveno-plavi sinoć, kako je već istaknuo pokradeni, a poslao je i znakovitu poruku. Sad idući vikend da je slučajno da ga kazni, a neće ga kazni jer poslali su još čovjeka da kontrolira utakmicu koji je skinut sa suđenja jer nije znao suditi, onda vam je to sve jasno. I odrađuju kaznu, neće sljedeće kolo suditi utakmicu prve lige, ali će zato suditi utakmice 2 lige, tako da će biti u plus druge lige. Da će biti u financijskom plusu. Što ne bi bila kazna dođe Dubrovnik o svom trošku? To bih pitao sam. U idućem kolu Skver odlazi u goste Alumnusu. Rasplet i odgovor o tome hoće li Skver u doigravanje za prvaka Hrvatske ili razigravanje za ostanak, doznaćemo uskoro. Napokon, sretne vijesti za sve županijske nogometne klubove. Jučer je održan sastanak vodstva Županijskog nogometnog saveza i dogovoreni su novi termini oko nastavka svih natjecanja. Lopta s centra u ovoj godini krenut će prvo u županijskom kupu i to u centrima Lastovo Korčula, Pelješac i Dolina Neretve. 17.3. počinjemo skup natjecanjima, ali počinjemo samo na dijelu, znači iza Stona, Neretva i Korčula.
Tako da će samo klubovi iz tih područja moći odigrati normalna kup natjecanja. Nakon toga 21. ožujka ponovno se igra kup natjecanje i za ostala utakmica Hajduk Maestral. 24.3. se opet radi o kupu, znači trebali bi na nekim područjima dobiti prvake, regionalne prvake. Čekati priliku kad je slobodna srijeda ili preko tjedna, nije bitan koji dan, da nas uključe i treći ligaši. Potom, kako ističe Tomičić, 28. ožujka trebalo bi početi prvenstvo na način da će svi klubovi s područja Stona, Dubrovnika, Župe i Konavala ići u goste. Pošto nam je to zadnje kolo prošlog dijela prvenstva, tako da bi u drugom dijelu prvenstva njima nadoknali to i zamijenili opet domaćinstva, nadajući se da neće više biti ovih COVID mjera. Tako da smo sve tako isplanirali. Za sad plan nam je odličan. Detaljnije o nastavku županijskih natjecanja pogledajte u ponedjeljak 15. ožujka u sportskoj emisiji Time Out. Hrvatska rukometna reprezentacija u prvoj kvalifikacijskoj utakmici za olimpijske igre nakon fantastičnog izdanja u prvom poluvremenu nije uspjela pobijediti reprezentaciju Francuske. Domaćin je slavio rezultatom 30:26. Rezultat govori sam za sebe da defenzivno se nismo uspjeli dobro postaviti. Možda nas je tu poremetilo koje isključenje što smo dobili više nego što smo očekivali, to jest nismo bili dovoljno gusti i onda smo tu ispadali kad su oni stavili tu nižu postavu 1-1, dobro su to koristili, poslije smo se probali povući u 6-0, no međutim ni to nam nije dalo željenog rezultata. Napad je bio na momente dobar, probali smo onda staviti poslije kad su se povukli Pliće Mamića, da bi možda koji još šut izvana kad je Martinović tim stao, ali primarno problem u tom defenzivnom dijelu nismo uspjeli riješiti. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja sporta za ovaj tjedan. Do ponedjeljka i novih sportskih vijesti. Lijep pozdrav! Sutra promjenjivo uz mogućnost kiše, slijedi detaljna vremenska prognoza. Sutra će biti promjenjivo, oblačno, povremeno uz kišu, ponajprije u zapadnim predjelima. U Dalmaciji će prije podne biti kraćih sunčanih razdoblja. Umjeren do jak, jugozapadni vjetar i jugo, popodne će na kopnu okrenuti na sjeverac, dok će na sjevernom Jadranu zapuhati na udare olujna bura, pa će prema večeri uz obalu biti snijega nošenog burom. Jutarnja temperatura zraka na kopnu od 4 do 8, na Jadranu od 7 do 11, najviša dnevna, većinom od 10 do 15 Celzijevih stupnjeva, no popodne hladnije. U našoj županiji i sutra promjenljivo uz mogućnost za lokalno malo kiše u drugom dijelu dana. Puhat će jako jugo, temperatura zraka kretat će se oko 14 Celzijevih stupnjeva, koliko je i u moru. U gradu slične vremenske prilike, tijekom jutra istočnjak, zatim jako jugo uz maksimalnih 14 Celzijevih stupnjeva u zraku. S novim tjednom nastavljaju se promjenjive vremenske prilike. Nakon južine okrenut će na buru i sjeverozapadnjak, lokalno i jak. Bit će djelomice sunčano, ali i dalje nestabilno. Biometeorološke prilike će u cijeloj zemlji biti nepovoljne uz jačanje sjevernog vjetra. U unutrašnjosti zemlje bit će pojačan osjet hladnoće, pa se meteoropati upozoravaju na zaštitu. Na Jadranu, te u Lici i Gorskome kotaru će najprije jako jugo utjecati na slabije raspoloženje i razdražljivost, a kasnije tijekom dana bura može pridonijeti glavobolji. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici mogu biti pojačane nepovoljnim vremenskim utjecajem. Pratili ste dnevnik, cijenjeni gledatelji. Ponovno smo zajedno od 20 sati u Glasu naroda, a od 21.30 nemojte propustiti koncert Slavenska večer koji je održan u sklopu festivala Stradun Classic. Hvala vam na pažnji i srdačan pozdrav.